Lovre Kalinić, Hajdukov kapetan, jedini dvometraš u reprezentaciji, nominalno je drugi vratar Vatrenih. Drugi put u karijeri bit će uvršten na popis za europsko prvenstvo jer je bio i sudionik Eura 2016. godine u Francuskoj, kada su mu konkurenti bili Daniel Subašić i Ivan Vargić. U proteklom kvalifikacijskom ciklusu branio je u dvije utakmice, s Azerbajdžanom u Zagrebu 2-1 i s Mađarskom u Budimpešti 1-2. Kršni Lovre nekada je bio najbolji vratar Belgijske lige, dok je čuvao vrata Genta. Izbornikom je čovjek od najvećeg povjerenja, s obzirom na to da je već iskusio najveće pozornice braneći među ostalim i na svjetskom prvenstvu u Rusiji protiv Islanda, ali i protiv Španjolske i Engleske u Ligi nacija. U Hajduku nije imao sjajnu sezonu, ali za njega je bilo najvažnije da počne ponovo braniti budući da je u Aston Villi izgubio kontinuitet nastupa.